I evo sada, poštovani gledatelji, nakon Grobnika otplovili smo katamaranom Jadrolinije prema otoku Rabu. Za svega 40 kuna možete doći do tog prekrasnog staroga grada. A zbog čega smo došli tamo? Htjeli smo obilježiti prvi rapski triatlon koji se odigrao upravo na otoku Rabu i to u samome mjestu. Bilo je lijepo kojih 100-tinjak natjecatelja, ali puhalo je vrlo jako jugo. Kako su se natjecatelji snašli i po takvom vremenu, pogledajte u sljedećem prilogu. Duga povijest Raba seže čak 10 godina prije Krista. Grad Rab dobio je rijedak počasni epitet Felix, što bi na hrvatskom jeziku značilo sretan. Bogatstvo pitkih voda, kupališta, kazališta i hramovi, uređene ulice i prekrasna arhitektura činile su već tad grad Rab jednim od najljepših otočkih gradova na svijetu. Tu je rođen Mali Marin, rastao je u sretnom gradu i postao kamenoklesar. U potrazi za velikim poslom i avanturom otišao je preko Jadranskoga mora u današnju Italiju. Marljivošću i talentom ubrzo je zadobio ljubav tamošnje kršćanske zajednice, pa je i sam počeo propovijedati kršćanstvo. Kako je to tada bilo zabranjeno, vlasti su ga počele proganjati, pa je on trčeći, plivajući i jahajući kao pravi triatlonac pobjegao na brdo Titan, te je tamo stavio temelj današnje države San Marino. Mali Marin je postao svetac, a na Rabu je ostavio i nasljedstvo triatlon, koji se ove godine po prvi put održao na Rabu. Plivanje i trčanje je ostalo do danas, a konji su se zamijenili biciklama. Pa evo ga, budući da je ovo prva utrka, prvi rapski triatlon, mi smo jako zadovoljni jer je odziv, s obzirom da je to prvi puta da se održava triatlon na Rabu veliki. 70 natjecatelja je prijavljeno, što iz Hrvatske, što iz Italije, što iz Slovenije. 4 su utrke za djecu akvatlon, super sprint za kadete i mlađe juniore, super sprint za štafete u kojima jedna osoba pliva, jedna trči, jedna vozi biciklu, a evo ga, sad je u tijeku glavna utrka, olimpijski triatlon. Pa čujte, utrka da sad protiče u redu, jako smo zadovoljni. Padova gotovo i nema, samo jedna sitna ogrebotina, pa idemo dalje. Evo, što znači u biti organizacija samih volontera i kako su se volonteri uopće odazvali na Rabu, čućemo od naše sljedeće gošće, pa možete reći da li je bilo teško pripremiti ljude da dođu pomoći da ovo natjecanje uspije što bolje? Pa od udruge Kocka je tu 51 volonter, ima ih još nekih 15 iznad koji su organizirani od strane obiju škola, ali s tim da smo ih mi kao udruga Kocka raspodijelili. Dakle, naša konkretna funkcija danas je organizacija volontera na triatlonu. Kako ti sviđa natjecanje? Pa super je bilo, organizacija je bila super. Je bilo teško? Pa je malo. A otkud si ti? Sa Brača. Sa Brača. Idemo dalje, imamo ovdje još dečki u različitih. Ti nam dolaziš iz? Iz Rivala, iz Rijeke. Iz Rivala, iz Rijeke. Je li bilo teško? Nije. Što je bilo najteže? Plivanje. Ne, da. More hladno? Nije. Nije. Idemo dalje do još jednoga u crnome, ovdje obučeno. Ti nam dolaziš od kuda? Iz Zagreba. Ti si iz Zagreba, dobro. Kako ti sviđa na natjecanju? Pa dobro, dosta je naporno, ali eto, izdrži se. Kako se tebi sviđa natjecanje? Pa bilo je dobro, samo uzbrdica malo teško. A reci mi, kako si čula za ovo natjecanje? Trenerica nas je prijavila i rekla nam sve. I kako ti se Rab sviđa? Lijepo je. Ti si baš sa otoka Brača, iz kojeg mjesta? Da, super da. Dobro je samo što ima zeznuta malo bicikla, ali okej. A kako ti sviđa mjesto Rab? Super je, bolje nego Brač mogu reći. Ok, znači sada sve u redu, pripreme teku u redu, mislim ovo vrijeme stvarno je počelo dizati opet jugo, ali to sve veliki, jaki sportaši, neće biti problema. Tako je, upravo tako, dobro si rekao da olimpijski triatlon, profi ove sportaši, nema šta. Lavovska bitka, morskih lava, bitka morskih lava. Je li bilo možda negdje ozlijeđenih ljudi? Pa bilo je po putu nešto na biciklističkoj stazi, da. Ali iz vašeg tima niko? Na sreću. Nakon velike pobjede, kako se sjećate? Odlično. Kako je bila teška utrka? Dosta teška, stvarno teška, evo. Kud dolaziš? Iz Čakovca, ali treniram u Zagrebu. Dobro, i kod tebe? Da li je bila teška utrka? Je, dosta je bila teška. Ti dolaziš? Iz Rijeke, iz Rivala.
I evo, poštovani gledatelji, nalazimo se dakle kod trojice najboljih sportaša ovdje na prvom, dakle, rapskom triatlonu. Evo, krenut ćemo odmah od pobjednika koji nam dolazi od kuda? Iz Slovenije. Evo, je li bilo jako hladno za kupanje danas? Pa bilo je u redu, valovito i vetrovno, a super. Bravo, iz kojeg dijela Slovenije dolaziš? Iz Kranja. Iz Kranja, tamo su kobasice dobre. Da. Dobro, eto kao što vidite, dragi gledatelji, iz kobasice ravno na more i isto je odlično, ali ribe isto voliš? Ja, bolje. Bolje, dobro. Ti si nam bio, znači, prvi, drugi si nam bio ti, a tako ti dolaziš od kuda? Ja sam iz Gornje Stubice, Zagorja. Odlično, evo, sve vidimo kod drugi kontinentalac praktički, to jest imamo 3 kontinentalca na postolju, poštovani gledatelji. Kako se tebi sviđa na Rabu ovaj triatlon? Super, evo, lijepa trka, stvarno, svaka čast. Je bilo teško danas? Pa je i nije, dobro je bilo, okej. Ali ipak najteže je bilo plivanje, pretpostavljam. Je, radi valova, dosta bilo nemirno more, tako da, ali da se preživiti, dobro je bilo. Odlično, idemo sada prema trećem mjestu. Treće mjesto nam je, dakle, natjecatelj koji dolazi iz Zagreba, tako? Tako je. Iz kojeg dijela Zagreba? Pa iz Jaruna, da. Sa Jaruna, evo, to je znači tajna u biti dobrog plivanja bila danas. Jel se kupaš na Jarunu, šta? Pa kupam se, da, plivam, treniram. Bravo, što je tebi danas bilo najteže? Bicikl. Bicikl u svakom slučaju. Je bilo padova? Nije, na sreću nije. Nije, evo, mi vam čestitamo naravno svima trojicom i nadam se da se vidimo sljedeće godine onda na drugom rapskom triatlonu. I evo, sada smo i sa jednim od turista koji nam se nalazi ovdje na Rabu i malo ćemo čuti kakve su impresije gostiju, što znači sam triatlon i za goste koji ovdje to promatraju. Srdačan pozdrav, vi dolazim iz Njemačke. Jeste li prvi put na Rabu? Da, jesam, prvi put sam na Rabu i kako vam se sviđa triatlon? Triatlon mi se jako sviđa, lijepo je organizirano sve. Što vi mislite o cijeloj organizaciji triatlona, da li lijepo to izgleda? Jako lijepo izgleda. Da, baš lijepo. Jeste li lijepih muškaraca vidjeli ovdje? Da, jesam. Sa lijepim velikim mišićima, da, to je to. Dankeschön. Ja. Vi ste bili svjedoci da stranci koji su sada u predsezoni na Rabu, da njim se ovo jako sviđa, znači ovakvih sadržaja itekako treba i Rabu i ostalim destinacijama našim na moru. Puno gostiju je bilo ovdje iz Njemačke koji su bili oduševljeni sa svime prikazanim, znači da turisti vole gledati sport i sportaše. Vole i stari turisti i mladi turisti, oni vole sport općenito, a evo triatlon je jedna prilika, jedan početak, pa ako to zavole u budućnosti, bit će publike i više i natjecatelja. Vidim da evo, gosti su bili jako oduševljeni koji su vidjeli ovaj triatlon ovdje. Kako se vama sviđa sama organizacija i da li mislite da su ovakve stvari bitne i važne za Rab? Važne su, naravno, ne treba posebno govoriti jer je svako natjecanje, svaki događaj, ono što kažu danas, je bitan, daje ponudu više i tako dalje. Kako vam se čini da je triatlon uspio ovdje na Rabu? Ja mislim da je uspio vrlo dobro, čak odlično. Ovo je prva godina da radimo triatlon. Ideja je bila da započnemo sezonu ne samo turističku, nego i aktivnosti naših Rabljana i ljudi iz regije, kao i turista. Tako da cijeli ljetni život započne ranije, to je uspjelo. Nama je želja i cilj s ovom utrkom, da ona je ove godine prva, zapravo da ona postane tradicionalna na Rabu, pogotovo u ovo predsezonsko vrijeme, da se obogati turistička ponuda na gradu Rabu sa sportom, zabavom i turizmom, a ovaj sport to sve može pružiti.